A poduzima li što hrvatsko veleposlanstvo u Srbiji vezano s to? Mi smo provjerili, veleposlanik je tu, on ne zna ništa, ministar ne zna ništa, SOA ne zna ništa, niko ne zna ništa, tako da još uvijek tragamo za imenom i prezimenom. Je li to čudno zapravo da evo drugi dan zaredom praktički ne znamo ništa oko toga? Ne znamo ništa. Hoćete li možda doznati više informacija od veleposlanice Republike Srbije koja će biti na, kako smo dobili informaciju, na prijemu, odnosno na... Možda ja ne. Naš predsjednik sabora, Jandroković, kaže da Srbija nije demokratska zemlja. Gospođa Brnabić iz Srbije odgovara da je Srbija svjetionik demokracije u odnosu na Hrvatsku. Što vi kažete na to? Pa gledajte, ništa, vidjeli smo tu vijest sada da postoji neki špijun, a niko ne zna koji je špijun. Šta ćemo mi sad oko toga razmišljati nešto, nemamo pojma biti od šta oni hoće s tom operacijom. Niti je to nešto posebno važno, ono što me zaista zasmetalo i kao predsjednika vlade i kao čovjeka je ošikaniranje gospođe Vučković na granici, mislim to je bilo potpuno nepotrebno i diskriminirajuće, je žao mi da je se to dogodilo. I to je za svaku osudu ili bilo kakva slična situacija. Imate li vi informacije oko tog popisa o kojem govore srpske vlasti koji je sastavljeno od nepoželjnih Hrvata ili Hrvata koji bi se trebalo ispitivati prilikom ulaska na granicu? Ne imamo ništa. Kako biste učinili? Nisam ja to pročitao da je to nešto koje se odnosi samo na hrvatske države. A što kažete na izjavu gospođe Brnabić, ovo što sam vas pitao? Je li to primjereno?